Uz propisane epidemiološke mjere nastava je počela i u dobojskim školama. U školske klupe sa maskama i provjerom tjelesne temperature sjeli su i đaci dobojske osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Nastava u ovoj školskoj ustanovi organizovana je u dvije smjene po dvije grupe. Prvi razred imaju malo pomjerene ulaske upravo zbog toga da oni najmanji budu najzaštićeniji, da se ne miješaju sa ovom ostalom djecom. Drugi, četvrti, šesti i osmi razredi su prva smjena. Prva grupa počinje u 7:15, a druga grupa počinje u 10:05, dok prvačići iz prve smjene počinju u 8 i u 10:15. Znači druga smjena počinje u 13:15 za neparna odjeljenja, znači treće, pete, sedme i devete razrede, a za prve razrede prvi ulazak prve grupe je u 13 časova, a za drugu grupu je u 15 časova, dok je za drugu grupu druge smjene u 16:05. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić uručio je prvačićima svih dobojskih osnovnih škola zaštitne maske koje je donirao srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, dok je gradska uprava za sve dobojske škole obezbedila toplomjere. Grad Doboj preuzeo i obavezu plaćanja razlike u cijeni za prevoz đaka. Sa prevoznicima je gradonačelnik kaže razgovarano i o korigovanju gradskih i prigradskih linija koje su pojačane i prilagođene nastavi. Kompletno je korekcija bila svih linija i tako da naši učenici u srednjim školama, a i u osnovnim, imaju mogućnost da koriste javni prevoz i da dođu i da što manje vremena provode u čekanju tog javnog prevoza. To je znači sve te linije su pojačane sa uvođenjem 4 nove linije. Tradicionalno početkom godine i policija realizuje akciju Zaštitimo djecu u saobraćaju, te vrši pojačanu kontrolu na kritičnim tačkama. Ako bude bilo potrebe, mi ćemo i posle tog perioda, ako utvrdimo neke kritične tačke ili slično, mi ćemo i dalje biti prisutni u blizini škola. Pored toga što se policijski službenici nalaze u blizini škola, mi pored toga sa dodatnim policijskim službenicima provodimo još niz preventivnih i represivnih mjera sa kontrolom brzine učesnika u saobraćaju u blizini škola i posebno akcenat stavljamo na ovaj odnos vozač-pješak. U Dobojsku osnovnu školu Vuk Karadžić u prve razrede upisano je 130 učenika. Škola ima više od 100 učenika putnika.